Blago iz Božje riječi. Prva Mojsijeva, 42. i 43. poglavlje. Josip pokazuje veliko samosvladavanje. Prva Mojsijeva, 42, 5-7, 14-17, 21 i 22. Možeš li zamisliti kakvi su snažni osjećaji obuzeli Josipa kad se neočekivano susreo sa svojom braćom? Mogao im je odmah otkriti tko je i izgrliti ih, ili im se pak osvetiti, no on nije reagirao naglo. Što bi ti učinio da ti član obitelji ili netko drugi nanese nepravdu? Od Josipa učimo koliko je važno u takvim situacijama ostati smiren i svladati se, umjesto da se povedemo za svojim varljivim srcem i reagiramo brzopleto.